Dobar vam dan, drage gledateljice i gledatelji, i dobro mi došli u još jednu emisiju Željko Marušić i gosti. Živimo li u pravednoj državi? Ili vam je već i to pitanje izazvalo kiseli osmih na licu? Što o tome kaže Dalija Orešković, saborska zastupnica socijalno-liberalnog uvjerenja, koja smatra da su današnje stranke tog usmjerenja debelo izdale vrijednosti i principe jednog Vlade Gotovca. Odlučio sam pozvati vrlo zanimljivu gošću u emisiju i vjerujem da će biti jednako i vama. Pretpostavljam da će biti i onih koji je iživicirala, ali prvo ću krenuti s pozdravom. Dobar dan i dobro mi došli u emisiju. Dobar dan i vama, svim vašim gledateljima i hvala na pozivu. Sad dolazi ono najvažnije. Prvo me zanima kada ste krenuli u politiku i zašto ste krenuli u politiku? Možda je prvo bolje odgovoriti na pitanje zašto. Zato što sam shvatila da ono što je moj životni poziv, to je prije svega pravo, odvjetništvo, je došlo u jednu slijepu ulicu i bilo mi je jasno da ne mogu više klijentima garantirati kakav će biti ishod njihovog problema, zato što ne ovisi sve samo o slovu zakona, puno ovisi i o interpretaciji i nekako sam zaključila da je krivac u politici. Prethodno sam provela 5 godina na funkciji predsjednice Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa i to mi je dalo priliku da vidim kako sustav funkcionira iznutra. Za one koji su gledali film Matrix, to je kao da vam oni zeleni kodovi padaju ispred očiju. Meni je tih 5 godina bilo teško zapravo. Teško mi se nakon toga bilo vratiti u moje stare cipele. Naime, ja sam i prije toga imala vrlo uspješan mali odvjetnički ured, ali nakon mandata nisam se mogla praviti da se mene ne tiče sve ono što sam shvatila o sustavu u cjelini, od načina kako izborni procesi generiraju tkivo upravljačko koje imamo sada i kakva je njegova kakvoća, odnosno koliko je nema, pa onda sve ono koruptivno i trulo u državi što treba mijenjati. Shvatila sam jednostavno mora se pronaći politička volja koju u tom trenutku nisam primijetila da postoji i da se na taj način ključni problemi detektiraju i pretaču u izborne programe ili da se uopće čuju te teme u kampanji. Tako da sam odlučila formirati neku svoju vlastitu političku stranku, vlastiti politički put i kroz taj put se probijam praktički od 2019. godine. Tada sam prvi puta izašla prvo na europske izbore, odnosno na izbore za Europski parlament, zatim na predsjedničke, a prvi mandat u politici ostvarila sam 2020. godine u koaliciji tada novih mladih stranaka koje prethodno nisu imale mandat. Tako je. Dakle, bio je to u potpunosti jedan novi projekt. Nisu u pravu svi oni koji kažu da sam se došlepala u politiku na bilo čijoj listi. Dobro, to je točno. Ali vas doživljavaju kao jednu veliku antifašisticu i veliku ljevičarku. U stvari, kakav je vaš način razmišljanja? Da, moj način razmišljanja je da bismo svi mi kojima je Hrvatska u srcu, koji držimo do Ustava Republike Hrvatske, po definiciji trebali biti antifašisti. Svi koji poznajemo povijest naše zemlje i identitet naše zemlje moramo biti antifašisti. Prema tome, isticala sam strahovito puno puta i nadalje ću o tome govoriti. Antifašizam za mene nije lijeva vrijednost. Antifašizam je temelj našeg Ustava, ali je i temelj Europske unije, Europe kao takve. Antifašizam je civilizacijska tekovina nastala u tijeku Drugog svjetskog rata, ali ima svoje značenje i nakon toga i mislim da ju baštine i desne i lijeve i centrističke političke stranke.
Osobno spadam u taj lijevi centar, tako sam govorila od početka. Zašto lijevi? I zašto centar? Lijevi centar, onak. Da, vrlo smušeno. Pa zato što se u taj prostor političkog centra trpa sve i svašta. Da, svi se guraju. Svi se guraju, a malo toga tu zapravo pripada. Nekako se kaže, tu su oni koji ne vole bilo kakav oblik svjetonazorskog ekstremizma i radikalizma, to mi je prihvatljivo. Međutim, brkaju se kod nas pojmovi, što je lijevo, što je desno, recimo po pitanju ekonomije. Tu bih sebe opisala kao nešto malo liberalniju od možda SDP-a kakav bi SDP trebao biti ili stranke Možemo, pa oni sebe definiraju kao lijevo-zelenu stranku, što je u redu. No ja bih bila možda nekakav HSLS u ideji, ne u ovoj karakternoj današnji HSLS nema ništa s bivšim. Pa točno, ali kada bi postojala jedna socijalno-liberalna politička stranka, to bih bila ja, samo što se ne mogu tako nazvati zato što HSLS ogadio jednostavno ogadio te boje, izdao je i vrijednosti i principe jednog Vlade Gotovca i svih velikana iz te političke stranke. Ali to je nekako moje polje. I moje teme su prije svega pravno uređena država, pravna država koja štiti svoje građane, pravednija država i promjena tog državnog ustroja koji je loše osmišljen u samom startu. Od nelogičnih izbornih jedinica, njihovog nakaradnog kroja, Frankensteinovskog, pa do pretjerano razmrvljene teritorijalne samouprave, odnosno prevelikog broja županija, gradova i općina. Ja sam za to da mi preuredimo tu našu konfiguraciju na način da nekoliko županija spojimo u jednu regiju, primjerice Slavonske županije u Slavoniju, Dalmatinske u Dalmaciju, Istra je Istra. Naravno da bi tu trebalo raditi puno političkih i društvenih kompromisa, ali sigurno 5 do 6 regija bi za Hrvatsku bilo puno funkcionalnije uređenje nego što je ovih 20 županija. Rekli ste u početku mali odvjetnički ured, ali vjerojatno uspješan novčano. Pa je. A kako je to sada u politici? Znači, bavite se politikom u redu, zastupate svoje glasače koji su bar izabrali osobu koju mogu vjerovati da ih neće prevariti. Kako to danas uspijevate financijski sve to srediti? Ipak je to i putovanja i niz drugih stvari, a u krajnjem slučaju i odjeća svaki put drugačija. Pa da. Pa otkuda bih zapravo krenula? Dakle, kada sam imala odvjetnički ured, imala sam ga sa bivšim suprugom. I meni se on tada dopao zato što nije bio gramzljiv za novcem. Naime, u odvjetništvu vi možete zaraditi praktički koliko želite. Jel? Koliko radiš, toliko zaradiš, odnosno kako si profiliraš. Ali ljudi plaćaju bez računa i kao izubaru. Ima svega. I ima stvarno svega. Nisu sve moje kolege odvjetnici odvjetničkoj struci na čast. Ali mi smo zapravo tada imali nekakvu zajedničku ideju da ćemo graditi ured praktički iz našeg doma. Jer ono što ta profesija daje apsolutnu slobodu. Sam si kreator svog vremena. Možeš ako treba pisati žalbe, tužbe cijeli vikend, onako praktički u pidžami i papučama, ali onda u ponedjeljak ako je nešto bitno za obitelj, za djecu, možeš im se posvetiti. Dakle, nije kao kad radiš za nekog drugog uredu 8 do 5. A naravno količina posla, onoliko koliko je potrebno da se zadovolje nekakvi standardi. Nikada nisam bila pretjerano po tom pitanju zahtjevna. Čak i kada sam puno više zarađivala nego što zarađujem sada, moj životni stil je bio vrlo skroman. Danas? I danas je zapravo. I danas je moj životni stil, odnosno moja potrošnja manja od prihoda. Ono što mi je višak, nekako ostavljam sa strane za svoju djecu, danas sutra za školovanje, možda za pokretanje nekakvog njihovog poslovanja, možda za neku nekretninu, vidjet ćemo. Ali plaće saborskih zastupnika su povećane
prije godinu, dvije, praktički za duplo. Prije toga nisu bile, nisu toliko odudarale, ajmo to tako reći, od nekakvog prosjeka, recimo. Prosjeka, i sigurno da prosječan pravnik je možda mogao imati i višestruko veću plaću na ne toliko eksponiranom radnom mjestu. Danas su, s obzirom na inflaciju, na životni standard građana, saborske plaće Zadovoljavajuće, recimo. Pa za mene da, ali iz kuta cipela građana mislim da građani to doživljavaju da su bezobrazno visoke, i tu ih razumijem. Ali puno saborskih zastupnika zarađuje dosta dobro i sa strane. Prodajući svoj utjecaj i tako dalje. Neko se hoće prodat, naći će način u bilo kojoj profesiji. Taman bio liječnik, policajac, profesor, dodjelitelj koncesija. Ko je pokvaren? Dakle, ko je pokvaren, ostaće pokvaren. Pa tako je. Da. Dakle, ne morate biti saborski zastupnik da biste bili loš čovjek, ali nažalost u politici takvih ima i previše. Pa, odmah ste me podsjetili na žetončiće. Da. Što mislite o njima? Nekako štujem i vas i vašu emisiju, pa ne mogu reći onako što stvarno mislimo. Zašto ne? Recite. Pa to je najružniji oblik prodaje vlastitog obraza. Zato što su žetoni, prije svega ajmo objasniti što je žeton. Da. Žeton je netko koji je izašao pred birače u kampanji sa jednom agendom, sa jednim ne samo programom, nego sa vrijednosnim sustavom. A današnja opozicija, pogotovo netko ko je bio član najveće oporbene političke stranke, primjerice SDP-a, je jasno biračima artikulirao da je njegov cilj, politički cilj, smijeniti HDZ, a ne mu držati lojtre. Mm-hmm. Prema tome, u bilo kojim okolnostima, u bilo kojem kontekstu prelazak iz redova SDP-a u red HDZ-a je sramotno i izdaja povjerenja, koje nije samo trenutno u smislu izdaje povjerenja birača prema toj osobi, nego s obzirom da mi već gledamo nekoliko ciklusa održavanja parlamentarne većine na temelju te političke trgovine i baš jednog ružnog, ogavnog oblika korupcije, to sigurno destimulira birače da danas sutra vjeruju bilo kome. Jer će reći, pa evo, nije ovo prvi žeton, ovo je već valjda 20. u nizu i još ih ima na čekanju. Zašto bismo uopće izlazili na izbore? Evo, postavite kafe aparate pa ćemo umjesto u glasačke kutije ići na kavu s Andrejem i tako ćemo formirati vlast u državi. A sad na sve to, kako se kaže, trešnja na vrhu šlaga, nije ovo prelazak u bilo kojem trenutku. Ovo je prelazak u trenutku kad nakon 10 godina sustavnog uništavanja države, u smislu urušavanja institucija koje su trebale biti nekakav kontrolni faktor i kontrolirati svaku vlast u bilo kojem trenutku koja god politička stranka bila na vlasti. Dakle, tih institucija kakve su nekad bile i njihove neovisnosti nema. Hoćete od Povjerenstva za sukob interesa, USKOK-a, DORH-a, svašta bi se tu moglo napričati i argumentirati da ne funkcionira kako treba. Dakle, to gledamo 10 godina i onda još povrh toga dođe jedna faza vrlo vidljive, opipljive ustašizacije, koja nije samo problem u onom moralnom spektru, nego je to doista poništavanje države. Baš poništavanje države. Postavlja se pitanje, treba li nam onda uopće Ustav? U takvom trenutku dati HDZ-u podršku može netko ko jednostavno ovdje više ništa nema. Postoji li neka zakonska mogućnost da se spriječi prelazak iz jedne u drugu stranku za vrijeme mandata u Saboru? Vrlo teško, s obzirom da naš Ustav kaže da je mandat osoban. Međutim, nekako prelazimo
olako preko činjenice da i političke stranke imaju odgovornost. Dakle, nisu svi ti ljudi došli pukim slučajem na liste. Mislim da su političke stranke jako važan faktor ako želimo imati parlamentarnu demokraciju. Dakle, izravna demokracija ne funkcionira, to mnogi građani priželjkuju, kao kažu, niko zapravo ništa ne pita. Ne valja, da, nego mi građani ćemo birati naše predstavnike i onda će nas oni zastupati. To je lijepa ideja, ali je neprovediva, zato što onda vi nemate kontrolu, nemate mogućnost provjeravanja što ti onda ljudi dalje rade. Kako će se oblikovati politike, kako će se provoditi politike, kako će se kadrovirati unutar stranke i kako će se kadrovirati kroz ona tijela gdje stranka nekog dalje bira. Govorimo o nekakvoj visini političkog razmišljenja. A sad mi recite, kako je to, na primjer, za običnog građanina? On sada u Velikoj Malaciji ili u Podstrani se ljuti na svog političara, ljuti se bilo na oporbenog, bilo HDZ-ovog zastupnika. On čeka 4 godine na izbore i što se dogodi? Ne ode. Baš ste pogodili u bit. Ja to vidim po komentarima koje meni stižu. Neko ko prati televiziju kaže, ljuti se na svog političara. Tko je njegov političar? Ne mogu mu političar iz redova vlasti i redova opozicije biti isti. Ne mogu mu niti unutar opozicije svi biti isti. Što želim reći? Mislim da se dogodilo to da mi nismo dovoljno komunicirali sa javnošću u smislu obrazovanja tih građana što su naše institucije i kako te institucije funkcioniraju. Ne znači da ako imamo sabor, sad smo svi vlast u tom saboru, svi koji tamo sjedimo. Nismo. Nažalost, 1% naših ljudi, naših građana i birača ne razumije razliku između vlasti i opozicije. Zatim ne razumije političke pozicije različitih stranaka. Tu govorim o svjetonazorima, o ideologiji, o programima. Tako da nisu, ono vaše početno pitanje, nisu svi političari u nekom datom trenutku političari baš tog birača koji se ljuti. To je jedan problem. Drugi problem je to što, mislim, i sama sam bila takva i kažem da nije bilo onog povjerenstva, ne bi mene politika možda nikad niti zaintrigirala, jer je i moj stav bio, ma s time se bave oni koji nemaju što drugo u životu raditi. Pusti me da ja mirno živim svoj život, da ga vodim najbolje što mogu, a politika što dalje od mene. Otprilike sam u tom nekom svijetu ja funkcionirala. Nažalost, praktički svi moji prijatelji, svi moje prijateljice, da su sve mahom visoko obrazovani ljudi, uglavnom čak i sa doktoratima, puno njih je otišlo živjeti van, ali njihov stav je bilo, ma joj, ja ti vijesti ni ne pratim, joj, ta politika, sabor, pa to kad 5 minuta pogledaš, pa to je odvratno, pa kao... Pa nije li? Pa ako je. Ste vi za govornicom sabora i tamo vam sjedi 6 ljudi, vi se obraćate 6 ljudi u saboru, a eventualno preko televizije televizijskog prijenosa vas gleda 5000 ljudi. Dobro, to je pitanje načina organizacije rada sabora i činjenice da, kako je HDZ uništio brojne institucije, sabor je možda među prvima i nije to slučajno, ali tu moram priznati da dobar dio odgovornosti nosi i oporba. Dakle, kad bi oporba više pritiskala, jer ja to znam iz vlastitog iskustva, dakle, kad HDZ vidi da ću se spustiti za govornicu, a da bi tema mogla biti takva da će se malo uzburkati duhovi, evo njih, od nekud se ipak stvore u dvorani. Dakle, oporba je ta koja nabija tempo. Ako ne nabija tempo, nema zašto bi se ovi trudili i znojili, ali nije samo problem u tome, više problem u sadržaju onoga kako se komunicira i što se komunicira i što se ne komunicira. Ako je HDZ već 10 godina na vlasti i u tih 10 godina nije imao poštenja prihvatiti niti jedan prijedlog oporbe
u smislu neke zakonodavne inicijative. Čak, sjetite se prije par godina, to je bio prijedlog moje kolegice Anke Mrak-Taritaš, da se omogući roditeljima djece s poteškoćama, to su bili roditelji njegovatelji, da nakon smrti djeteta barem 6 mjeseci ostvaruju neka primanja. Jel? To je bio jedan važan prijedlog kojeg su samo iz sile, iz oholosti vladajući odbili, jer je dolazilo iz redova oporbe. Taj dan, to je još bilo u onoj staroj zgradi Sabora, na galeriji i među uzvanicima su bile i majke, ali i djeca sa invaliditetom. Ja osobno, a i moje kolegice, ja sam cijeli vikend plakala. Imala sam grč od toga. To je bila takva jedna neugodna scena. Mi nismo mogli tim ljudima, tim ženama, toj djeci objasniti zašto HDZ nije prihvatio naš prijedlog. A onda se brže bolje unutar par tjedana Plenković dosjetio, jer je vidio zapravo šta je napravio. Grešku, da, ali onda je to bila njihova inicijativa. Ideja, da. O čemu govorim? Dakle, parlament je mjesto, svugdje u svijetu gdje demokracija dobro funkcionira, gdje se vode najvažnije političke rasprave. Ako jedna strana koja je u tom trenu na vlasti svoju vlast doživljava kao silu, kao bahatost, kao aroganciju, u smislu neću nikog niti saslušati, neću uvažiti nikakve amandmane na proračun. Mislim, danas ih Plenković uvažava, evo kao što je prihvatio Boško Ban Vlahek, tada kad je to prvi signal da će doći u nekoj skoroj budućnosti do žetoniziranja. Ali ne zato što je amandman sam po sebi takav. Privlačani i tako dalje. Pa kako to da baš ti koji su budući žetoni uvijek imaju dobre amandmane, a niko drugi ništa pametno nema za predložiti. O tome govorim. Stalno govorimo o politici unutar naše države, no postoji vanjska politika. Ta vanjska politika koliko ovisi o vama u Saboru, a koliko ovisi o, samom predsjedniku vlade i ministru vanjskih poslova. Sigurno mi u Saboru ne utječemo na vanjsku politiku. Problem Hrvatske je što Hrvatska nema svoju vanjsku politiku. Mi imamo 2 posvađane glave. I to je problem Ustava, koji kaže da se vanjska politika sukreira između predsjednika države i vlade, ali nitko nikada nije rekao što to točno znači i kako, u kojoj proceduri se to provodi. I nekako se dugo to guralo pod tepih. Kao, ma dobro, drži vodu dok majstori odu, pa jedna kohabitacija malo tvrđa, malo mekša, ovakva, onakva. Međutim, svijet je danas u jednom velikom kaosu i u tom kaosu imati 2 različita vanjsko-politička stava, a pritom nijedan nije utemeljen na Ustavu. Jer po Ustavu, ako nije zajednički stav, onda ga nema. Onda ga jednostavno nema. Tako da se onda i sramotimo, baš po pitanju Izraela, na primjer. Ne samo da se sramotimo, nego smo nebitni. Vrlo je ružno čuti za ljude koji su, i u Jugoslaviji bili tekako uspješni, kako danas govore protiv toj države i uče svoju djecu na nešto samo drugo. Dakle, za sve oni koji traže razlog za mržnju, nikada nisam ne osudila i one zločine jugoslavenskog režima kojeg je bilo, pogotovo u razdoblju poraća, ali je notorna laž da je kompletno razdoblje bilo razdoblje totalitarizma, mraka, nesloboda. Kompletna je laž da se u tom razdoblju nisu ostvarile i nekakvi pozitivni pomaci za državu i društvo u cjelini. Na kraju krajeva i hrvatska državotvorna misao je stasala upravo u tom razdoblju i promjenom Ustava iz 1974. godine dobila priliku da se sama ostvari. O ekonomiji da ne govorim. I sada kada bi neko sve to skupa poništio i rekao ne, to je bilo jednako mračno kao i onaj fašizam, to znači oduzeti identitet jednom narodu. I moramo priznati da danas iz ovih ili onih razloga, mogli bi samo o razlozima imati jednu emisiju, ali dolazi do određene demografske promjene Hrvatske.
Puno naših ljudi, mojih prijatelja, prijateljica, moje generacije, visoko obrazovanih, radno sposobnih, produktivnih, je otišlo potražiti svoju sreću u neke druge države. Dobro, ali to je inače trend u svijetu. Je, ali kada jedna Hrvatska od rata pa do danas izgubi preko milion stanovnika, milion, od toga samo u zadnjih 10 godina ili manje, preko pola miliona, a otprilike nam dođe taj isti broj ljudi iz drugih država, mahom druge kulture, različitih, između sebe različitih, koje na neki način treba integrirati. Jel vas to smeta? Ne, ja pripadam u onu građansko-liberalnu struju koja nema problem sa različitostima. Ja smatram da nas različitost može učiniti jačima. Osim toga, naša ekonomija danas treba te strane radnike, ali nešto drugo ukazujem. I možda tu moja retorika je vrlo slična ovim suverenistima i desničarima. Želim reći da nekome ko je došao u Hrvatsku iz Pakistana, Indije, Nepala, Tajlanda, pa njemu neće biti bitno što se ovdje događalo od 41. 45. Jel' tako? Tako je. Mi ćemo potpuno svejedno. Hoće li mu biti bitno kakva je kvaliteta obrazovnog sustava? Pa neće. Hoće li mu biti bitno kako funkcionira naše zdravlje? Neće. Kako god nama ovdje bilo, još uvijek je barem 10 puta bolje nego što u državama iz kojih je on došao. Tako je. Dakle, prebrišete identitet, prebrišete vrijednosni sustav, oslabite tkivo stanovnika, ukupnih stanovnika, da se bune protiv onoga što je loše i nepravedno. I vi praktički više nemate državu. Vi ste toj državi poništili njezino vezivno tkivo. Zato ovo o čemu ja govorim uopće nisu povijesna pitanja. Koliko će vas gledatelja razumjeti to što ste rekli? Prihvatiti? Da sam ikad razmišljala na način da ću u politici govoriti ono zbog čega ću se ljudima svidjeti, ja se politikom ne bi bavila. Da, ali pitanje je koliko će vas razumjeti ovo što govorite kad već govorimo o shvaćanju. Ljudi govore, ali mnogi ne čuju što je rečeno. Ne znam. Pitanje je vrlo, vrlo, vrlo osjetljivo. Znam iz mog vlastitog obiteljskog ili šireg familijarnog kruga ljudi čije su recimo familije u vrijeme Drugog svjetskog rata bile iseljene u El Šat. Dakle, Dalmacija. U Egipat, da. Da, u Egipat. Znamo one koji su u tom sustavu bili, pa reći ću to tako, privilegirani u smislu imali su radna mjesta na koja nisi mogao doći bez da nisi bio odobren od strane partije. Mnogi takvi danas su više na ovoj desnoj strani koji sve to skupa negiraju. Dakle, sve što su stekli su po toj u bivšem sustavu, liniji. Odnosno po toj... Tako je, i tu su se samo ostvarili. Ja dolazim i po ocu i po mami iz poljoprivrednih krajeva, iz baš siromašnih seljačkih obitelji, i otac i majka su zapravo familijarno pripadali HSS-u. Dakle, seljaci koji se isto izrodio i koji se istopio, ali logika stvari, kažem, promjena u strukturi stanovništva sigurno donosi i promjene u političkim strankama koje to stanovništvo predstavljaju. Ali što želim reći? Dakle, u tom bivšem sustavu ja iz njega ne baštinim ništa. Osim što su mi roditelji u procesu industrializacije došli u grad na školovanje, izučili zanat i otprilike gradili kuću i nastojali meni kao kćeri pružiti standard, pružiti ono što oni nisu nikada imali. I sad ja iz tih cipela, iz tog obiteljskog stabla i putanje branim taj sustav, a oni koji su nosili njegove kapute, dakle, to je pitanje savjesti, to je pitanje građanske hrabrosti da se kaže što sve nije bilo dobro. Puno toga nije bilo dobro. Puno toga nije bilo. Na kraju kraja moj tata otišao iz Široke Kule, zato što je prva tvornica bila Marko Orešković na Ličkom Osijeku, gdje
se naše domicilno hrvatsko stanovništvo puno teže zapošljavalo. Ili bolje reći, praktički pa nije moglo dobiti radno mjesto u odnosu na neke druge. Mislim, puno je bilo situacija. Ali je bilo i nekih opravdanih, milicija je uglavnom bila sastavljena od predstavnika srpske nacionalnosti, a oni su rado išli u vojsku i u policiju, a Hrvati nisu htjeli. Prema tome nije kriva politika, već jednostavno način razmišljanja. I to je ono što kod naših, po meni, ljudi ne valja, nema logičnog razmišljanja, jednostavno dozvole da ih ponese okolina. Uostalom, zašto bi ja izrekao svoje mišljenje, pa da me onda, kako se narodski kaže, popljuje okolina i da smatraju da sam nekakav izrod. Mase. Dakle, mislim da je danas to trend zahvaćanja masa i to je taj koncert Thompsona napravio, destruktivno zapravo djeluje na ukupno tkivo Hrvatske, jer oni koji su u toj velikoj masi, to su ispravni, a svi ostali da, to su ko Mao Tse-tungova djeca kad su svi bili jednako i odjeveni, svi su morali isto razmišljati. Tako je, na isti način se Bogu moli, tako nije 5 drona i plastična krunica i križ i vatra i oganj. Sad, mislim, po meni je milosrđe i ljubav nešto sasvim suprotno od toga od ko sam ja, da o vjeri sudim. Ali što želim reći? Jako je važno biti iskren. Mislim da je dobro reći što je bilo dobro prije i što je bilo loše, što smo zapravo mi i naslijedili. To ćemo za iduću emisiju, nećemo sve odmah. Može? Slažem se s vama. S time bih i završio naš razgovor. Imate nešto posebno za reći? Nemam. Osim da ću nastaviti biti iskrena, govoriti, preispitivati jesam li možda ipak i rekla nešto krivo, ako jesam ispravit ću, ali mi je strašno stalo do budućnosti ove zemlje. Stalo mi je do toga da naša djeca ovdje žele ostati i da mogu živjeti slobodno, a ne da je njihova svakodnevica skučenija i svjetonazorski skučenija nego što je to bila primjerice u vremenu kada sam ja odrastala. I ako moja generacija to dozvoli, ako to napravimo našoj djeci, onda ćemo jednog dana imati onaj teret grijeha da smo bili loši roditelji. Mi se moramo danas izboriti da ta djeca ne moraju sreću tražiti negdje drugdje, nego da ih ta sreća čeka tu gdje jesu. To ste lijepo rekli. Kad ste rekli ono sustav, koliko godina imate? Ne mogu vas pitati ono drugo koliko ste teški. Imam 50 kila i nije to nikakva filozofija, evo, uskoro ću napuniti 49. Onda se ne sjećate baš puno iz bivše države. Pa ne, rođena sam 77. Dakle, ali znam da je bilo jogurta, više vrsta, čak i voćnih. Hvala vam lijepa još jedan put. Hvala vam na pozivu. Nažalost, ne postoji škola za roditelje, pa su tako često tete iz vrtića i roditelji na suprotstavljenim stranama. Govori to iz iskustva Karmela Jozić, teta iz vrtića, i daje savjete kako izabrati odlazak na odmor po karakteru djeteta. Dobro mi došli opet u emisiju. Pa, hvala na pozivu opet. Ali razloga je dovoljno. Dječja ste odgajateljica, dobro znate psihologiju djece, ali znate i psihologiju roditelja. O da. Jedno i drugo se jako razlikuje, nije li tako? Jako, suprotne strane. Gotovo neprijateljske. Tako je. Tu djeca počnu lagati i pričati roditeljima ono što oni žele čuti. Pa djeca uglavnom pričaju što žele čuti, a roditelji ne znaju zapravo odlučiti što je istina, a što je laž. I mnogo puta se dovede do nekakve ozbiljne situacije gdje roditelji shvaćaju tu dječju laž koja je zapravo bijela laž, jako ozbiljno, i onda nastanu nekakvi problemi koje treba rješavati. To znači, recimo, djeca dođu iz vrtića, ispriča neku laž roditeljima, roditelj povjeruje i onda mogu nastati problemi. Tada roditelji reagiraju, i onda sad sve je dobro ako se roditelj obrati odgojiteljima
i sasluša naravno odgojitelja da vidi zapravo o čem se radi. Ako roditelj kaže ja vjerujem svom djetetu, moje dijete ne bi nikad slagalo, onda tu znaju nastati veliki problemi. Nije to da dijete radi namjerno da nekoga povrijedi. To je zapravo u dječjem razvoju da koji puta i slažu i da vide da li će to proći. Ako će proći, slagat će još. Naravno. Zato treba biti u dobrim odnosima sa odgajateljicama i odgajateljima. To je jako bitno. Znači, suradnja roditelja i odgojitelja je jako bitna i to se uvijek napominje i novo upisanim roditeljima i ponavlja se i onima koji su već korisnici, odnosno polaznici njihova djeca. Jer ništa bez znači razgovora između odgojitelja, ipak su oni veći dio dana s tom djecom i znaju što su djeca sposobna i kako mogu neku priču ispričati i zapravo u svoju korist. Tu sad znači se mogu uključiti i stručne službe koje ima svaka odgojno-obrazovna ustanova, ali koji puta roditelji jednostavno ne žele ići tim putem, nego idu obrnutim putem, odnosno ili se javljaju ravnatelju pa čekaju čarobni štapić od ravnatelja, ili se javljaju našem nadležnom ministarstvu, agenciji, pa i pravobraniteljima i napravi cijela čudesa od toga. Zbog jedne možda i nevine dječje laži. Tako je. Sad odmah idemo dalje, zbog čega sam nas pozvao, a to su predstojeći godišnji odmori. I mislim da i tu nastaju veliki problemi i kratki spojevi kada djeca izražavaju nekakve želje kamo bi išli, što bi radili, a ponekad to ne misle ozbiljno, ili im roditelji nameću nekakva odredišta koje se njima sviđaju, a djeca ni za što na svijetu ne bi išla tamo. Primjerice, neka baka koja je vještica s prištom na nosu i dijete jednostavno tu baku ne voli. I onda roditelji, ajde, moraš ići kod bake je lijepo, recimo, reći ću sada na selu, jer gledam tu u studiju Dvije jabuke pa me to podsjetilo, pa ćeš tamo zdravo jesti i tako. Da, teško je zapravo roditeljima odlučiti što se tiče godišnjih odmora, to je i razumljivo. Ali ako roditelj dobro poznaje svoje dijete, onda će procijeniti što je dobro za njegovo dijete. Neki put nemaju izlaza, naravno roditelji rade, imaju financije, malo manje godišnjeg nego što traju ljetni praznici, možda su u pitanju i financije i onda naravno da ide dijete tamo kod one osobe koja ga želi i može pričuvati. I to je u redu, ali treba s djetetom odrazgovarati, treba mu objasniti primjereno njegovoj dobi. Ali isto tako se zna dogoditi da roditelji izaberu godišnji odmor more, misleći da će to more biti kao nekad dok nisu bili roditelji. Nemojmo zaboraviti kad prihvatimo roditeljstvo da nam se život promijeni ne 100% nego 1000% i da moramo sve podrediti toj našoj djeci i da nema više laganini na plaži, pa ćemo se malo posunčati, pa ćemo otići na koji koktelić, kavicu, večerni izlazak, nego se moramo podrediti djetetu. Koje se može utopiti, koje se može razrezati, koje se može izgubiti. Znači, ako je manje dijete, djeca znači do 3. godine sve što isprobavaju uglavnom ustima, i tu treba biti jako oprezan. Plaže uglavnom imaju zanimljive kamenčiće i tako, što djeca mogu staviti u usta, ali ne samo kamenčiće, tu je i nažalost i smeća, opušaka i svega drugoga. A ako dijete ne voli uopće se kupati i nije baš nešto da bi mogli reći sad će on uživati na moru, pa možda postoji alternativa godišnjeg odmora, recimo da odemo negdje u planine. Ne misleći sad da se ode na nekakve velike planine, Velebit ili tako, ali negdje znači gdje će biti djetetu interesantnije, gdje će on možda više moći istraživati i primjereno opet njegovoj dobi. Obično roditelji gledaju svoj tempo, znači ja mogu recimo sad idemo u nekakve planine, na nekakvo brdašce, ja mogu hodati 6 sati i očekuje od predškolskog djeteta da hoda 6 sati u komadu i da samo gleda ispred sebe. Ne,
to nećete dobiti od djeteta. Znači, dijete može hodati do kakvih 3, maksimalno 4 sata i to govorimo o djeci koja su već u 5. godini pa do škole. Ali moramo dopustiti djetetu, znači da istražuje. Moramo razgovarati s djetetom, što vidiš, a kako je ovo stablo, čemu ovo služi, što je ovo na zemlji, pa dopustiti mu da skuplja grančice, lišće, znači uzeti nekakvu dekicu, da se smjesti negdje na dekicu. Sve to ovisi znači o roditelju. Zanima me, je li primjereno i dobro poslati ih s izviđačima? U manjoj dobi da, ali ne sve. Znači moramo stvarno jako dobro promisliti i poznati svoje dijete. Ako je dijete socijalno, društveno stabilno, ako ima izgrađeno samopouzdanje, što može biti u toj dobi i trebalo bi biti. Ako se drži za skuti majčine? Dapače, postoje dječji kampovi koji su vrlo dobro uređeni, koji imaju znači sadržaj primjerenoj toj dobi, koji imaju svoje voditelje, ali isto tako je na roditeljima da se malo raspitaju kakav je to kamp, koji sadržaj nudi, kakvi su jelovnici, kakav je dnevni ritam. To je jako bitno, znači da njihovo dijete bude zadovoljno na tom odmoru. Ali naravno da nećemo dati malo dijete od 1 do 3 godine koje je zapravo jako još uvijek privrženo roditeljima, pogotovo majci, jer to je onda jedna vrsta odvajanja i dijete će to jako teško i podnijeti. Pa u stvari djeca više provedu s vama nego s roditeljima u svjesnom stanju. Pa da, moglo bi se reći. Uglavnom većina polaznika vrtića je u prosjeku 8, 10, neki čak i 10 sati. Ali eto, današnji tempo roditelja je takav da rade produljeno radno vrijeme, pa žele još nešto obaviti u trgovini i tako, i sve to razumljivo. Ali onaj dio vremena koji roditelji provode sa svojim djecom trebali bi provesti kvalitetno, odnosno promisliti i napraviti plan kako će provesti vrijeme s djetetom. Vraćam se na odmor. Primjerice, djeca su različite tjelesne konstrukcije. Rekli smo, imaju i različite sklonosti koje vi, pretpostavljamo, u vrtiću vodite i evidenciju. Tako je. Dolaze li roditelji pitati što predlažete? Jel oni vas doživljavaju kao velike stručnjake? Jako rijetko. Nažalost, evo moram biti iskrena, jako rijetko. Svaka odgojno-obrazovna ustanova, odnosno vrtić, ima zdravstvene voditelje koji vode, znači, kartone o djeci, pobole i antropometrijska mjerenja imaju, znači gledaju da li je dijete pretilo, da li je pothranjeno, kako jede, koliko dnevno zapravo uzima obroka. I bilo bi poželjno kad bi roditelj recimo saslušao jednog stručnjaka i držao se nekakvih smjernica. Međutim, roditelji vam to obično shvaćaju kao nekakav napad, ali nažalost danas su dostupne umjetne inteligencije koje sve znaju, ne poznaju dijete, ali sve znaju, pa stavite u jedan chat i dobit ćete jedan univerzalni odgovor i onda misle svi da sve znaju i da znaju sve za svoje dijete, ali to baš i nije tako. Za kraj, govorimo o konstrukciji djeteta od nekakvog mršavka ili mršavke pa do prilično bucmastog djeteta. Biste li mogli nekako po tim tipovima građe tijela usmjeriti gdje bi koja djeca trebala ići, da bi možda mršavko trebao ići na, ne znam, u planine, na svježi zrak, da mu otvori tek? Pa da, gledajte, kad bi se nas pitalo, rado stručnjaci, kažem pogotovo iz tog dijela koji brinu o prehrani dječjoj, dobili bi jako dobar savjet i jako dobro usmjerenje. Jer djeca koja su pretila trebaju se što više kretati i jest što zdraviju prehranu. Ne biti samo znači na brzoj prehrani. Znam da je to teško, ali nemojmo zaboraviti da su to djeca u razvoju, mada je predškolsko dijete manje u razvoju nego školsko dijete, tek od 7. godine se intenzivnije počinje tijelo razvijati, ali se razvija i do 7. godine.
I nemojmo zaboraviti da jedno dijete od 1 do 3 godine, znači manje pojede nego jedno dijete od 4 do 7 godina. Ako ćemo mi natrpati tom djetetu i sad očekivati da to pojede, a dijete nije baš nešto sklono jelo, naravno da će mu se još povećati averzija. Kada nudimo nekakvu prehranu, uvijek uz nešto novoga što uvodimo, moramo staviti i nešto što je već djetetu poznato. Pa će on možda uz to poznato probati i ono što je novo. Isto tako nemojmo zaboraviti da je vrlo važno da su 5 obroka zastupljena za djecu dnevno. Znači to su 3 glavna obroka i 2 pomoćna, gdje bi zapravo u ta 2 pomoćna trebala djeca pojesti nekakvu voćku u tom smjeru ili nešto mliječnoga, a to se ne odnosi na krumpiriće pržene iz McDonald'sa i takve stvari. U krajnjem slučaju to je najljepši dio kada djetetu mogu navike ugraditi za daljnji život. Tako je. Kada će učiniti dobro, čitav djetetov život dobar. Da, ali nemojmo zaboraviti da smo mi model djetetu. Znači mi smo ti i uzor, dijete uči od nas i dijete nas oponaša. Ako majka kaže ja ne volim poriluk, onda neće ga ni dijete probati. Koji puta mi moramo svojim primjerom, pa ako to bilo i 10 puta, znači pokazati djetetu da je to hrana koja je jestiva, koja je dobra za nas, da bi dijete krenulo jednom u tom smjeru. A ako roditelji podliježu samo brzoj prehrani, a dijete mora jest kuhanu mrkvicu i špinat, nećemo s time ništa postići. I reci mi, je li baka dobro govorila? Je. Je. Koliko se ti toga držiš? Ne znam. A vrtić si jako volio? Da. I je li dobro u vrtiću? Da. Eto, vi koji imate djecu, evo, ima i djece koji obožavaju vrtić. Sretno u školi. Bok. Bok. Hvala vam lijepa na odvojenom vremenu, uvijek kratka i jezgrovita. Hvala vama na pozivu i vidimo se nekom drugom prilikom. U svakom slučaju. S nekoliko scena iz svakodnevnog života Kaira, grada koji živi danonoćno, saznajmo nešto o Egiptu i turističkim vodičima. Ljudi imaju često pogrešno mišljenje o Egiptu, pa ću pitati, mislim zaista pravoga čovjeka, predsjednika njihove nacionalne udruge turističkog vodiča, da mi kaže koja je stvarna, prava istina o Egiptu. Ägypten ist eigentlich ein sehr freundliches Land. Egipat je zapravo vrlo prijateljska zemlja. Proučio sam egipatsku povijest od samog početka do danas i turistički sam vodič za Egipat na njemačkom jeziku već gotovo 40 godina. Želim reći da Egipćane vole u inozemstvu i kažu da mogu u Egiptu sa svakim Egipćaninom na cesti razgovarati, šaliti se i da ih Egipćani ne gledaju kao strance. Iako većina ljudi misli da nisam iz Egipta zbog mojih svjetlih očiju, ne znači da stari Egipćani nisu imali svjetle oči. Imamo potpune kipove u Egipatskom muzeju s plavim očima. Ja u inozemstvu ne mogu ući u metro i jednostavno pozdraviti. Kod nas je to uobičajeno, bez obzira gdje ste. U Egiptu su ljudi prijateljski nastrojeni i vrlo su ljubazni. Egal wo in Ägypten, die Leute sind freundlich, sind lieb und sind sehr gastfreundlich. Zamolio bih vas isto tako da mi kažete nešto o vašoj udruzi turističkih vodiča. Budući da se sigurno borite i sa lažnim. Ipak je Egipat velika turistička zemlja. Egipat je vrlo važno središte ne samo za kupališni odmor na moru i za uživanje u lijepom vremenu, što je također vrlo važan element. Mi imamo i kulturni turizam, što znači jednostavno prenošenje znanja o dugoj egipatskoj povijesti. Prvo je uopće povijest kako smo postali, izgradili i razvili se.
Svoju smo povijest započeli 3500 godina prije Krista i od tada pišemo svoju svakodnevicu. Da bismo sve to prenijeli turistima, to znanje o hramovima i spomenicima treba učiti i studirati, provjeriti naučeno i tek tada turistički vodič dobiva licencu da može predstavljati Egipat i podijeliti važne informacije. Sve to ide preko Ministarstva turizma i onda turistički vodič dolazi u naše udruženje turističkih vodiča u kojem ga mi još jedanput provjerimo. Tek tada dobije licencu i ostaje pod nadzorom sve dok radi kao turistički vodič. Ako netko ilegalno radi kao turistički vodič, bit će zakonski kažnjen i treba će odraditi licencu. Weil er Arbeit und Lizenz macht. Hvala vam lijepa što ste proveli vrijeme uz moje goste i mene, naravno. I očekujem da ćete i sljedeći puta potražiti emisiju na programu vaše omiljene televizije. Hvala.